Zadar je na nogama, stvarno, evo, kupilo se više ljudi nego što se, vjerujem, i vi očekivali. Koji je vaš prvi komentar na ovo sve? Vidite, tu je sigurno jedan od najpoznatijih sportaša na svijetu, ne govorimo o tenisu, Novak Đoković, tu su vrhunski tenisači, a ovo je ovdje trenutno najveći svjetski događaj sportski na svijetu. U Zadru, svaka čast, mislim, stvarno sam ponosan što je ovo u Zadru, što smo dobili mogućnost uopće ovo organizirati i vidjeli smo koliko se dice pojavilo, da i, mislim, oni bi tu do sutra ujutro igrali, tako da je fenomenalno za sad. Hoće li tribine biti ispunjene u subotu i nedjelju kad će ova sva velika imena nastupati na Višnjiku? To krivu osobu pitate, ja čisto sumnjam u to, ali evo, za sad je, sad dobro držimo s koronom, to odlučuje civilni stožer i kompetentni ljudi za to, tako da ne vjerujem da ćemo uspjeti sve, ali pola bilo bi dobro.